svojim prostancima, koliko se spremate i jeste li spremni da izbori budu, evo, neka kaže da se u petak raspišu, bilo bi dobro. Dakle, ovako, Plenković već duže vrijeme, pa sad sigurno je na mjesec, mjesec i pol, pokazuje izrazitu nervozu i u izrazitoj nervozi vrlo često omane neku glupost poput ove. Tako da se na to ne bi posebno obraćala. Njegova nervoza proizlazi iz činjenice da on zna, kao što znamo i svi ostali, da mu ankete koje je radio po izbornim jedinicama on, ali i neke druge stranke, pokazuju da nema dovoljno mandata, da je upitno da li ima dovoljno mandata i sa Domovinskim pokretom, a da svakako bez Domovinskog pokreta on neće biti u poziciji sastaviti većinu. To konkretno znači da će glas za HDZ biti glas za radikalnu desnicu i dovođenje Domovinskog pokreta u vladu, ali to isto tako znači da je Andreju Plenkoviću u kontekstu preslagivanja i stvaranja nove većine u Europskom parlamentu i u Europskoj komisiji ozbiljan uteg će mu biti, dakle, činjenica da koalira sa radikalnom desnicom na nacionalnoj razini, jer će upravo na europskoj razini jedno od ključnih pitanja biti da li će se stvoriti velika koalicija da bi se zapravo radikalnu desnicu ostavilo u manjini, da se razumijemo. To je neki mogući ishod sljedećih europskih izbora. Tako da to stvara kod njega nervozu i to stvara dakle to da on zapravo tu nervozu koju on ima i njegovu nemogućnost da prereže kad će biti izbor i da to kaže ne samo nama, nego prvo svojim članovima stranke koji također još ne znaju kad će biti izbori, on prebacuje to na opoziciju. Ja ću konkretno reći za našu stranku i to smo rekli u 6. mjesecu prošle godine kada smo i donosili odluku o načinu izlaska na izbore. Mi smo se tada počeli spremati za izbore i tada smo rekli da je datum sa kojim mi operiramo interno, dakle način na koji se pripremamo, travanj 2024. godine. E sad, da li će biti travanj, da li će biti svibanj ili će biti kasnije, to ćemo vidjeti, ali to je mjesec za koji smo mi, dakle kad smo radili pipeline aktivnosti i priprema, pripremali smo se kao da će izbori biti u travnju. Jučer je Porto Telegram objavio novi detalj, novi da. Dio priče o geodetskom fakultetu, da. Aktivnostima Ministarstva kulture i Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti koja tvrdi da nije mogla doći do prvotnog skena koji radio geodetski fakultet, te da su na kraju morali sami raditi svoje snimanje zgrade, tako. Ako se ne varam, muzeja kulture, koje je u konačnici bilo više koji čini nego što je to radio geodetski fakultet. Malo prije i kaže gospođa Mrak-Taritaš da postoji čitav niz problema iz perspektive projektanata i same građevinske struke, da mnogi projektanti uopće ne mogu koristiti te podatke geodetskog fakulteta. Ministrica kulture pak tvrdi da je to sve laž i da nema govora o tome da nešto netko nije dao HAZU, da postoji korespondencija koja kaže da je komunikacija postala cijelo vrijeme. Ok, ajmo ovako. Dakle, iz svega što se do sada objavilo, evidentno je da postoji vrlo opravdana sumnja. Dakle, mi imamo razloga sumnjati u to da je ministrica kulture platila geodetskom fakultetu ogromna sredstva bez natječaja za neupotrebljivi proizvod. Da nije dobila ono što je ugovorila. I da ne samo da nije dobila ono što je ugovorila, nego kad je i shvatila da nije dobila ono što je ugovorila, niti u količini, a izgleda niti u kvaliteti, da nije ona bila ta koja je oko toga provela internu istragu, a onda naravno i obavijestila institucije poput DORH-a koje je trebalo obavijestiti zbog sumnje na određena kaznena djela. Da je to napravila, sebe bi zaštitila. Ali nije to napravila, nego i dalje, evidentno svojim izjavama, pokušava zaštititi i geodetski fakultet, odnosno preko geodetskog fakulteta sebe samu koja je taj ugovor napravila.
Mi smo dobili odgovor na zastupničko pitanje koje smo je postavili, gdje se također opet sve opravdava i negira. Mi ćemo danas ponovno ići sa inicijativama da se ta stvar raščisti. Prva je da ju pozivamo, evo sad, ako je to točno, ako je točno da je Geodetski fakultet napravio snimke, da su te snimke adekvatne za izradu projekata obnove, da služe projektantima za ono što bi trebalo služiti, neka ih pokaže. To je prva stvar. Drugo, želimo vidjeti, i to ćemo danas razgovarati sa opozicijom, s obzirom na ta najnovija otkrića, je li potrebno, a smatram da bi bilo potrebno, da imamo i istražno povjerenstvo u Saboru, šta se dogodilo sa svim tim milionima kuna koje je Ministarstvo kulture isplatilo za moguće, nepostojeće ili neupotrebljive snimke. Znači, kada parlament radi povjerenstvo, mi ne radimo kaznenu istragu. Ja? To radi DORH i to treba napraviti DORH. Ono što mi trebamo utvrditi jesu činjenice. Je li ono što je plaćeno dobiveno? Po kojoj cijeni? Koliko je ta cijena veća od tržišne cijene? I je li uopće ono što je dobiveno kao proizvod upotrebljivo za svrhu zbog koje je naručeno? Također trebamo utvrditi, ako nije upotrebljivo, je li to ministrica znala? I ako je znala, zašto ništa po tom pitanju nije napravila, jer u tom dijelu leži njena odgovornost. Da je znala, a da nije napravila ništa. Ima dalje pitanja? Kako se možda smrti na ovo priopćenja predsjednika i pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, ona tražila stručno mišljenje Agencije za zaštitu osobnih podataka, predsjednik prvo to dovodi u pitanje, dakle kako bi to uopće bilo mišljenje, a drugo, kaže zašto nije reagirala kada je tada saborski zastupnik Habijan rekao da njega da ima bipolarni poremećaj. Čini li se da to sve otišlo predaleko? Kako komentirate ovo traženje mišljenja, reakciju predsjednika? Dakle, ovako, mi smo odmah prvi dan kad je ta izjava izašla jasno rekli da smatramo da je neprimjereno i da svakako osuđujemo da se nekoga auta i govori o njegovoj ili njezinoj seksualnoj orijentaciji bez znanja ili pristanka te osobe i bez da je to ta osoba sama napravila. To je nama je situacija ono gdje zaista držimo stranu da uviđamo da čak i kad se radi o političarima, mada smatramo da da, seksualna orijentacija ima i svoju političku dimenziju, ima svoju političku dimenziju, to nije samo pitanje intime, ono ima, jer se borimo za to ovdje u Saboru godinama, itekakvu političku dimenziju, međutim, bez obzira na to, vi ne znate kakve koji ima obiteljske odnose, u kakvom je okruženju i u ovom društvu to nije dobro raditi. Međutim, dakle, nije dobro nekoga upati. Međutim, ko je stvorio društvo? Ko je stvorio društvo u kojem se ljudi ne osjećaju ni slobodno, ni sigurno reći da su homoseksualne orijentacije? Ko? Milanović i SDP? Ne. Stvorio je to društvo HDZ i aktivno, proaktivno ga stvara. Proaktivno ga je stvarao kad su davali podršku Markički za referendum kojim je Ustav izmijenjen na način da se u Hrvatskoj prema Ustavu ne može postići bračna jednakost. Tada su stvorili to društvo. Svaki puta kada su odbili naše zahtjeve, evo kolegica Ivana Kekin je radila na prijedlogu koliko? 13 zakona. 13 izmjena zakona da bi se postigla puna jednakost LGBTIQ osoba u ovom društvu. Jel oni to žele prihvatiti i staviti uopće na raspravu? Ne. Koja stranka ima don't ask, don't tell policy? Dakle, ne pitaj i ne govori o svojoj seksualnoj orijentaciji. HDZ. HDZ ima tu politiku. Je li jedan njihov zastupnik i jedan njihov član otvoreno gej? Nije. Zašto nije? Zato što ta stranka ne podržava i ne želi podržati niti da se njihovi članovi, niti da se bilo ko u Hrvatskoj, bilo koji građanin, građanka osjeća dovoljno sigurno
i dovoljno prihvaćeno bez obzira na seksualnu orijentaciju. E, ja bih da se o tome piše. Ko je stvorio takve uvjete? Samo da dodam oko psihijatrije. Ja bih samo htjela bi reći isto da nova istraživanja pokazuju da je hrvatska javnost itekako ok sa time da su ljudi gej, da gej parovi, imali ste sad istraživanje, duge na obitelji su ga objavili, da posvajaju djecu, da udomljavaju djecu i tako dalje. Dakle, tu se radi o tome da je HDZ, kao i u slučaju recimo pitanja pobačaja, kao stranka su konzervativniji od svojih glasača. Dakle, to je važno, ja mislim, istaknuti. A drugo, mislim da svi skupa se trebamo zapitati na kojoj nam je razini društvena komunikacija ako se po Saboru vrijeđamo tako, odnosno ne vrijeđamo se svi, vrijeđaju nas HDZ-ovi zastupnici, ova Habijanova izjava nije bila prva i nije samo se prema Milanoviću usmjeravala, vrijeđamo dijagnozama ozbiljnih bolesti od kojih mnogi naši sugrađani pate i dodatno ih stigmatiziramo na taj način. Dakle, taj level komunikacije za mene stvarno poražavajući. Evo. Evo, još samo bi oko Lex AP-a rekla jednu stvar. Vi znate da imali smo presicu u nedjelju, govorili smo jučer o tome, ja sam pitala premijera oko tog pitanja, naravno da nije imao šta odgovoriti, odnosno da njegov odgovor ni najmanje ne drži vodu, ali želim reći još jednu stvar. Osim ogromne štete koja će nastati zapravo de facto zabranom bilo kakvog prigovaranja ili javnog govora o tome šta se događa u fazama istrage, kaznenih postupaka, pa čak i kada se radi o korupciji, čak i kada se radi o opstrukciji istrage. Dakle, ljudi o tome neće smjeti govoriti pod prijetnjom kaznenog djela i kazne zatvora od 3 godine. Još je gore od toga da je Andrej Plenković ucijenio žene, sve žene u Hrvatskoj, posebno žene žrtve nasilja i posebno organizacije civilnog društva koje se bore za ovakva rješenja, strože rješenja u Kaznenom zakonu za zaštitu žena od nasilja, ucijenio ih je može veća zaštita ženama žrtvama nasilja ako vi zaštitite mene od korupcijskih skandala. Jer to je točno ono što je napravio kada je u isti prijedlog stavio femicid i sve ono što se tiče zaštite žena od nasilja i prijedlog da istrage u kaznenom postupku ponovno postanu tajne i da se svako odavanje informacije iz istrage, kogod da ih počini, pazite, kogod, svjedok, žrtva, oštećenik, da je kriv. Da je kriv i da će završiti u buksi. Samo da to osvijestimo što je napravio. Hvala.